Moje ime je Mark Thomas, ja sam rođen u Englesku, u malom mjestu zove se Maidstone, to je južno od Londona, recimo sat vremena od Londona. Rođen sam 1969. Tamo sam naravno živio skroz, dok nisam selio u Hrvatskoj, u Dubrovnik. Završio sam školu u Londonu, završio sam isto fakultet i imao sam lijepi život. Nisam mislio da ću ikad doći u Dubrovnik, živjeti u Dubrovnik. Mislio sam da ću uvijek raditi u Londonu. Ja sam prije radio za jedna firma baš u Londonu, zove se Piro, to je firma za vino, njemački vino, i tamo sam radio 10 godina. Baš u Londonu, znaš kako to ide u Londonu, non stop, levo, desno, gore, dole, takozvani rat race, kako kaže Englezi, jeli, to je trka non stop, svaki dan 12 sati, sat vremena do posla, sat vremena doma, to je pun cijeli dan. Radio sam stvarno kao non stop. Neočekivani preokret u Markovom životu bio je susret s Bobom, današnjom suprugom koja mu je promijenila život i poglede na njega iz temelja. I onda u 1993. sam upoznao moj buduća žena. Ona je u biti rođena u gradu, u starom gradu, a na vrijeme je vrat 1991. ona je selila, ajmo reći, bježela u Londonu. Radila tamo ko au pair, babysitterica. Mi smo upoznali jedan golf klub na Noć vjestice, na Halloween, jel' kako kaže. Znam da nije baš lijepo, ali ne. Čak ono bilo u kostimu nekakav ko vjestice, jel' očigledno je bio kemija. I onda smo mi živjeli, mi smo živjeli zajedno 6 godina ili 5 godina u Londonu, jel'. Mi smo živjeli lijepo u Londonu, imali smo svoj stan, auto, kredit, bla bla bla, kako to sve ide. A ja bi non stop čuo svaki drugi dan, znaš kako je vrijeme u Londonu, uvijek sivo, uvijek pada kiša, ovo ono. Ja bi non stop čuo, u Dubrovniku sad bi bio lijepo, bio bi sunca, more, laganini na plažu, ovo ono, non stop. I onda sam rekao, ajmo mi tamo 97. prvi put, ja sam rekao, mi tamo na godišnji odmor 2 tjedna. Samo da ja vidim, ja nikad nisam bio, mi smo vjenčali već u Londonu, živili smo zajedno. Moja punica je bila na vjenčanje, ona je bila dosta put u Londonu, isto, jeli. I onda sam odlučio u 97. da dođemo ovdje prvi put na godišnji odmor, 97. I onda sam vidio dvije stvari što su bitno. Vidio sam kako je Dubrovnik lijep u biti. Dobro, kad vidiš na slikama, na brošurama, na video, ovo, ono, izgleda ok, znaš, ona tipična mediteranska destinacija, ali mislim, ništa posebno. Vidi se da je lijep, ali ne vidi se u biti što je to, jel? Znaš, kad sam došao vidio kako je Dubrovnik lijep, a drugi stvar što je možda bitnija, vidio sam kako moja žena u biti puna. Jako drugačiji život u Londonu i u Hrvatskoj, jeli, to je anglosaksan i katolik, kako oni živi, jeli. U Dubrovnik sve mora biti zajedno. Svi su zajedno, mama, tata, svi, to je familija, jeli, zajedno. Odrastajući u dobu bez tehnologije, Markovo djetinjstvo provedeno u Engleskoj bilo je vrlo živopisno, no ipak striktna pravila školovanja koja su se uvelike razlikovala od ostatka Europe zadavala su mu muke. Ja sam sa 5 godina išao u školu. Kad sam imao pet godina sam išao u školu. U Engleskoj ti je škola, recimo, svaki dan kao da radiš u biti, jeli. Svaki dan meni bio, barem, od 9 do 4. Svaki dan, 9 do 4, svaki dan, od 9 do 4. Naravno se mora nositi uniform svaki dan, ali to mi je lijep. Svi nose uniform, pa nosit će i vi. Nije uopće problem da nosi uniform. Razlika, recimo, u školi je bio dosta striktno, ajmo reći, mislim, dosta striktno. Ako si nešto radio što si nisi smio raditi, onda si dobio batine. Ja sam, ne znam, 3-4 puta dobio batine. To je bilo tada normalno, da dobiš po guzi svoj štap, to je bilo sasvim normalno. Škola je bio dosta striktno, možeš nositi uniform, moraš biti tamo na mjestu, moraš sjesti ovako, moraš ovo. Stvarno je dosta striktno, jeli, ne smijete, recimo u školu nisam smio trčati. Niko ne smio trčati, ne možeš hodati.
Ako zakašne nešto, možeš sad to na što najviše, kao da se na olimpijadu, ovako, ali nisam smio utrčati, to je stvarno striktno. I onda, kad sam išao na fakultet, onda skroz drugačije. Prvi 7 dana na fakultet, ja sam mislio, ili ja ovdje nešto radim krivo, i tamo je leženije. Onda si stvarno, kako se kaže, adult na engleskom, imaš 18 godina, pa kao da si odrasao, ne moraš nositi uniform, možeš trčati ako hoćeš, nećeš dobiti batine. Nije striktno, nije rigorozno kao u školi. Jeli? Ja sam mislio prvi 7 dana, ja sam na godišnji odmor, što je ovo sada? Iha! Ovaj diplomirani elektrotehničar priznaje kako unatoč 15 godina boravka u Dubrovniku još uvijek ne poznaje gramatiku hrvatskog jezika. Što se tiče hrvatski, ja nisam u životu nikad imao lekcija. Ja sam doslovno učio hrvatski kao spužva. Kako beba uči u biti? Kako beba uči hrvatski? On beba leži u krevet i gleda jedna došla gospođa sa sisama, tamo ima mlijeko, to mora biti mama, ovo došla sa bradom, ovo je tata. I tako beba naučio biti jezik. Tako. Pa tako sam i ja u biti naučio hrvatski. Mislim, rekao sam da nisam nikada imao lekcije. Ja sam imao lekcije možda 6 mjeseci, ali smo učili 1 do 10 i pa boje, to je bilo to. Tako da ja dan danas ne razumijem hrvatski, ja nemam pojma, ja ne mogu naučiti nikoga, jer ne razumijem padeži, ne razumijem ništa u biti, jeli. Samo mi je došao kao spužva, a biti, ja sam naučio taj hrvatski, ali ti ga dubrovački, ja nisam znao da u biti učim dubrovački. Kako ću ja znati je to dubrovački ili hrvatski? To što sam naučio od, recimo, od punica, od žena, od prijatelja, ovo ono. Dobro, iz početka to je sve bio na engleskom. Rekao sam da ćemo, mislili smo živjeti ovdje godinu danu. Onda sam mislio, neće, šta će onda naučiti? Nešto, hvala, doviđenju, goodbye, hello i to je to, jel? A kad sam vidio da ćemo biti ovdje malo duži, onda sam potrudio nešto, jel? Ali ja sam samo gledao okolo i pratio ljudi, jel? Da je, ne znam, olovka pao napod, on bi rekao, bla, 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 olovka. Onda bi ja skonto, možda olovka znači pencil, možda, ne znam. Samo ko spuža, pokupio sam dosta, jel? A u biti sam naučio puno više, ja moram reći, dubrovački reći nego što sam, znao, kad sam bio u Zagreb nakon 3-4 godine nakon što sam selio u Dubrovnik. Ja pođem pitan za jedan samuđ, jedan gospođa, senjorinu u biti. I ona ja kažem, mogu dobiti jedan samuđ sa kukamara, a bez pomadora. A ona meni gleda, kaže, kaj? Šta ti je taj reći sad kaj? E ja mislim u sebi kaj, nisam nikad čuo kaj, ja mislim u sebi svoje kaj. Ja mislim da je možda ajvar ili senf ili nešto tako. Ja kažem nju, pa dajte mi malo kaja, stavi malo kaja ovako. Ona gleda opa, kaj? Šta to znači kaj? Nemam pojma. Onda na kraju konca sam pitao na engleskom, jeli? Ja nemam pojma što znači kaj. Ja mislim da je nešto stavi, može malo kaja. No ipak jezična barijera nije omela Marka da svoj poslovni put vine u visine. Nakon što je shvatio da će se godina dana boravka u Dubrovniku pretvoriti u jednu dugotrajniju priču, bacio se na posao. Lekcije iz engleskog bile su mu okupacija nekoliko godina, no smisao za posao Marku je oduvijek tinjao. 2007. 2006. dobio sam ponudu baš iz Dubrovačkih vijesti. Znači, urednica ili direktorica Dubrovački vijestnik, Vjera Šuman, ona je imala nekakav ideje da napraviti jedan novina na engleskom. Možda nije znala točno kako će to izgledati, ali ideja je došla kako u Dubrovnik ima svaku godinu 2 milijuna turista. Jeli? I onda ja vidio sam da taj posao je dosta kreativno. Da mogu u biti stvoriti jedan projekt iz početka. Znači, 2007. izašao prvi broj i dosta sam ponosno na to. Je to u biti, The Dubrovnik Times je prva novina na engleskom u Republici Hrvatskoj. Ipak sam napravio nešto, jeli, na što sam ponosno. Dubrovnik Times je smislen na način da, nažalost, u Dubrovnik još uvijek imamo sezonu što traje 6 mjeseci. To meni nije jasno, ali imamo sezonu što traje 6 mjeseci. Tako da moj novina na Dubrovnik Times ide od početka 5. mjesec do kraja 10. mjesec. Tjednik, svaki tjedan izlazi. Znači ima ukupno nekak 27 brojeva, sve na engleskom, a svaki broj prodam oko 5 do 6 tisuća komada, što uopće nije loše. Jako, u biti jako dobro.
I taj Dubrovnik Times je dobio dosta marketing i PR izvan Hrvatske. Jeli, ja sam završio u četiri novena, dnevna novena u Londonu, u Englesku, radi Dubrovnik Times. Ja sam urednik, prva novena na engleskom u Dubrovnik, jeli, u Hrvatskoj u biti. Jeli. I onda je došao na, kako u biti sjedim preko puta, urednica Moskar, Ines Vlašić. Ja bi non stop pričao kako je drugačije u Londonu, pa drugačije u Dubrovnik, pa u Englesku, pa u Hrvatsku, ono. I jedan put prije, ima sad možda 5 godina, ona meni je pitala, pa da ti napiši nešto. Napiši jedan kolum. Ja nisam mislio u životu da će ikad napisat kolum. Ali ja sam rekao, ok, ja ću napraviti jedan kolum, pa vi vidite ako to valja, onda ćemo staviti u novinu, jeli. Ja sam napravio taj prvi kolum prije 5 godina, zvao se Englez u Dubrovniku, jeli. To je biti usporedba. Engleska, Hrvatska, Dubrovnik, London. I bio nekakav lagani dogovor da ću ja napraviti 20-ak ti kolom, jeli. A sad sam napisao 285. Životni balans između standarda i kvalitete prevagnuje u korist ovog potonjeg, priznaje Mark. Naravno, meni u Londonu bio puno veći standard. Jer tamo ima bolje plaće, bolje infrastrukture, bolje bolnice su, puno bolje mogućnosti. Ali u Dubrovniku mi je puno bolje kvalitete. Znači, to je balans. Životni balans između kvaliteti i standard, jeli. Ovdje imam puno bolje kvalitete. Imam vremena u biti, imam vreme za prijatelje, imam dosta prijatelja, pa familije, ovo ono. I bolje hrane, bolje se živi, bolje atmosfere, klime, naravno je klima ovdje puno bolje, jeli. Tako da, to je bio odluku u biti. Hoće li ja bolje standard ili bolje kvaliteta. Naravno, ja sam ovdje došao živjeti 98. A mogu slobodno reći da tada je bio puno bolje kvalitete nego danas. Jer nisu bili puno ljudi, nije bio biznis, nije bio kruzeri, nije bio dosta, mislim, nisu bili turisti, jeli. Ali kako taj standard u nas, u Dubrovniku, malo po malo dižimo standard, onda naravno, sa druge strane padne kvaliteta. Jer čim imaš bolji standard, kvalitete će ti pasti, jeli. Danas mi je bolje kvalitete živjeti u Dubrovnik nego u Londonu. Najdraži dio Dubrovnika mu je povijesna gradska jezgra i stradun kojeg smatra jedinstvenim, no gradske mane i njemu su vidljive. Loše stranje Dubrovnik je u biti što je stari grad na neka način prodano. Mi smo prodali stari grad, a nismo morali. To je bio taj trke za lova što smo mi radili, nego što su radili prije. To je bio trke za nekretnine, kako ćemo to sve prodati, kako ćemo zaraditi, što prije. Hoćemo sutra biti milioneri, hoćemo sutra... I to je nekakav mana, recimo, Dubrovčani. Oni hoće otvoriti jedan biznis, a sutra biti milioneri. Što je nemoguće, jeli? Taj respekt prema trud, prema rad, prema ideja. Znaš kako je kako ja gledam uspjeh? Ideja, rad, pad, uspjeh. To je meni definicija uspjeha. Znači, moraš past na guzicu ne znam koliko puta. 10 puta prije nego uspješ. Ne može biti ideja, rad, uspjeh. To ne ide nigdje. Ni sa Bill Gatesom i ni sa Donald Trumpom. Jeli. A zašto bi Dubrovčani onda za 10 dana bi milioneri i vozi BMW i ne znam što? Nemoguće. Nemoguće misije. I naravno, oni otvori biznis sa ideja, nešto rad i onda padne. A čim padne prvi put, gotova, ajmo mi stvoriti nešto novo, ne ide tako. A uglavnom mi, uglavnom Dubrovčani, rekao sam, oni nisu lijeni, ali jednostavno nemaju puno ideja. Oni ne znaju kako Englezi kaže think outside the box. Znači, oni su dosta zatvoreni što se toga tiče. Moraš smisliti nove ideje. Nije turizam, kafić, pekara, restorane, kladionica, nije to biznis uopće, jeli. Smisli nešto novo. Mi uvijek kažemo, turisti uvijek kažemo, malo je dosadno u Dubrovniku, nema ništa novo. Pa to je do nas, da smislimo ideje, nije do njih. Razumiješ? Nisu oni krivi što mi nemamo nešto novo u zadnjih 10 godina.